Srpski član predsjedništva BiH stigao je u Izrael gdje će imati brojne aktivnosti i sastanke. U Jerusalimu je Dejan Rauš. Dejane, šta je sve predviđeno u naredna tri dana? Srpski član predsjedništva BiH Milorad Dodik večeras je stigao u Jerusalim, gdje nam je potvrdio da će imati niz značajnih sastanaka sa zvaničnicima države Izrael. Dodik će prvo sutra ujutru posjetiti memorijalni centar mučenika holokausta i junaka Yad Vashem, gdje će položiti vijenac u sali sjećanja na kamenoj ploči ispod koje je položen pepeo žrtava holokausta iz 6 logora smrti. Obići će i dječji muzej, nakon čega će se upisati u knjigu utisaka. Tokom sutrašnjeg dana planiran je sastanak sa Avigdorom Libermanom, ministrom financija države Izrael. U utorak će Dodika u Jerusalimskoj patrijaršiji primiti njegovo blaženstvo patrijarh Jerusalimski Teofil III, nakon koje će posjetiti crkvu Svetog groba. Također u utorak Dodiku će predsjedavajući svjetske cionističke organizacije Jakov Haugel dodijeliti priznanje, što je i svojevrstan šlag na tort, možemo reći, ove trodnevne posjete srpskog člana predsjedništva Jerusalimu. Naša ekipa svakako će pratiti sve aktivnosti i dešavanja ovdje u Jerusalimu, o čemu ćemo blagovremeno izvještavati javnost. Studio. Hvala Dejane. Iz Jerusalima javio se kolega Dejan Rauš.